Dobro je da oporba razgovara o načinu uređenja izbornih jedinica i ima vlastite prijedloge. Međutim, mi u klubu Mosta smatramo da nije dovoljno biti reaktivan. Dakle, u trenutku kada se HDZ bavi krojenjem izbornih jedinica, odgovarati na njihove prijedloge. U tom smislu, mi smatramo da treba oporba biti i proaktivna i da nam je potrebno ozbiljno i cjelovito dugoročno uređenje izbornog zakonodavstva. Stoga Most u proceduru upućuje sljedeće zakonske izmjene. One uključuju ukidanje izborne šutnje, uvođenje elektroničkog glasovanja i zabranu kandidiranja svima onima koji imaju pravomoćnu presudu u trajanju od 6 mjeseci zatvora ili više.